ugostitelji da glavnog urednika revije Svijet u čaši zamolim za riječ dobrodošlice. Želim vam srdačnu dobrodošlicu. Pozdravljam vas u ime revije Svijet u čaši, njenog izdavača poduzeća Mali Vin, svoje osobno ime. Imara godine za 2007. godinu. Gospodin Vlado Bauer. Kuhari, gospodin Kabalje, Stefano Cosatini i Mark Fontaneo donijeli su i neke svoje proizvode, pa ih možete kušati. Kačević. Snježana Grgulić i Vladimir Korak. Kuhar i dakle, evo mene ovdje da proglasimo najboljeg vinara i najboljeg kuhara godine. A vinar i kuhar godine su Zlatan Plenković s otoka Hvara i Matija Balen s otoka Antunović. Čestitke jednom i drugom. A Zlatan Plenković, kojeg svi dobro znamo, ne trebamo previše predstavljati. Dugo je u špici hrvatskog vinarstva, već jednom proglašen vinarom godine na otoku Hvaru, iznad Svete Nedelje, Vetropak, Poklanja, Madrijan 862, Hotel Antunović.